Prije nego su se Hrvatima otvorile granice Europske unije, mnogi Slavonci su u nedostatku posla ljeto provodili radeći na Jadranu. Posljednjih godina taj trend se smanjuje, no ove godine Slavonci su se ponovno u velikom broju zaputili na more. Veliki broj osoba sa područja naše županije otišao u sezonu. Znači, po našim podacima, 848 osoba sa područja naše županije koje su bile evidentirane na Zavodu za zapošljavanje su dobili posao u sezoni. Među njima najviše je mladih. Hrvatski zavod za zapošljavanje prilagođava se trendovima na tržištu rada. Mislim, što se tiče same sezone, dovoljno je vidjeti u medijima. Naravno, tu je došlo do određenih promjena u odnosu na ono kad se išlo u sezonu prije 20 godina, 10 godina, pa čak prije 3 i 4 godine. Znači, tržište rada je vrlo promjenjivo. Uz pomoćne radnike najviše nedostaje stručnog i kvalitetnog kadra na mjestima recepcionara, konobara i kuhara. Konobari su najčešće za svoj rad mjesečno plaćeni 1200 eura i više, dok specijalizirani kuhari imaju oko 2000 eura mjesečnu plaću. Naši radnici s našeg područja uvijek su prepoznati kao vrijedni radnici, odlični radnici. Imamo taj kontinuirani odlazak istih osoba kod istih poslodavaca. Naravno da Hrvatski zavod za zapošljavanje radi određene manifestacije kako bi spojili hotelske kuće i nezaposlene osobe, odnosno zaposlene osobe isto koje su zainteresirane otići na rad u sezonu, odnosno promijeniti svoj posao. Lakša je ovo odluka za mnoge otkad postoji mjera HZZ-a stalni sezonac. Mjera stalni sezonac je samo i mjera koja omogućava baš tim osobama koje su dugi niz godina kod poslodavca da se prebrodi ono vrijeme kad završava sezona do ponovnog zapošljavanja u sezoni, da se dobije određena novčana pomoć i produženo mirovinsko osiguranje za to vrijeme. Pozitivni pomaci tako ipak postoje, napominje Vanek. Posljednjeg dana u mjesecu srpnju ove godine na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje pri područnoj službi Osijek evidentirano je 11.780 nezaposlenih osoba. Što za 1600 osoba manje u odnosu na 31.7.2023. Znači, to je pad od nekih 12% u odnosu na isti datum protekle godine. Brojke su ovo za koje se nadamo da će i u budućnosti nastaviti opadati.